svima dobar dan, apsolutno nema mjesta panici, nije riječ o nikakvoj ugrozi, nije riječ o postojanju bolesti. Dakle, planirali smo imati vježbu i evo sad je imamo neplanirano uživo. Dobili smo dojavu po poljetanju aviona sa Bliskog istoka prema Zagrebu da jedna bolesnica, hrvatska državljanka, dolazi iz Wuhana, dakle grada u kojem je infekcija počela. S obzirom da je riječ o tome da je ona otišla iz Wuhana pred 12 dana, dakle nalazi se u onom inkubacijskom periodu 14 dana, želio sam provjeriti način postupanja svih službi prema navedenom slučaju. Stoga nisam sazvao nikakav krizni stožer, već moju ekspertnu skupinu, poglavito sačinjenu od stručnjaka epidemiološke struke javnog zdravstva, da prije njenog dolaska od točke do točke provjerimo način postupanja. Dakle, granično, tako da smo prije dolaska obišli prvo graničnu policiju, sanitarnog inspektora, carinu. Dakle, prošli smo onim putem koja će i ona proći. Dakle, ona je zdrava, nema bolest. Ovo je samo način pripremanja za ovakve i slične slučajeve. Sve službe, počevši od uzbunjivanja, što je vrlo važno, dakle ona je još bila u avionu, kad je krenula prema Hrvatskom, odradile su svoj posao doista na visini zadatka i mislim da je to jako dobra stvar. Točno propisane upute o daljnjem ponašanju. Ona je sad dobila i rješenje sanitarnog inspektora o zdravstvenom nadzoru. To je upravna mjera, dakle ona sad je podvrgnuta određenom, kao što ime, veli nadzoru. Po isteku 14 dana biti će pregledana i inspektor, odnosno epidemiološka služba će dati novo rješenje kojim se ukida potreba zdravstvenog nadzora. Dakle, to je točno propisana do detalje procedura. Moj zadatak kao ministra je provjeriti istu, jer sam odgovoran prema hrvatskim građanima. To upravo u ovom trenutku to i radi. Dakle, ono što se može zaključiti, sustav funkcionira. U ovom trenutku svaka karika je od one inicijalne način obavještavanja. Ja vam sad ne mogu govoriti o detaljima, ali vidite da smo u promptnom trenutku dobili informaciju o dolasku putnice iz regije koja nam je target. Dakle, potpuno, dakle, bez ikakve panike, nema znakova bolesti, samo postupamo na adekvatan način. Evo, provjeravamo sustav. Što je sa 4 Hrvata koji iz Wuhana idu u Francusku? Da, dobio sam informaciju da se oni u ovom trenutku nalaze u zraku, u popodnevnim satima, očekuje se njihovo slijetanje na jug Francuske, gdje će biti narednih 14 dana u inkubaciji. Dakle, taj period od 14 dana je relevantan za ovu virusnu bolest. I nakon toga oni dolaze u Hrvatsku? Nakon toga, ukoliko ne bude znakova bolesti, oni kao zdravi ljudi dolaze u Hrvatsku. Dakle, molim vas, ono što je moja ideja, mi ćemo biti potpuno transparentni prema javnosti, obavještavati o svim elementima da slučajno ne krenu nekakve dezinformacije. Tako, u ovom trenutku niti ima znakova bolesti, samo provjeravam da li sustav funkcionira kako treba, u ovom trenutku on doista funkcionira.